Pozdrav svima i dobrodošli u Šećerlaminu kuhinju. Nakon cjelodnevnog posta, tijelo je iscrpljeno i bez energije. I tada nam treba nešto što će nas okrijepiti. Danas vam u ramazanskom ciklusu donosim jedan recept, čiji će vas ukus i miris vratiti u djetinjstvo. Pileća supa sa mekanim griz knedlama će sigurno tijelu vratiti snagu i pomoći da nadoknadite tečnost u organizmu. Krenimo sa pripremom. U ključalu vodu dodati komad pilećeg mesa pa kuhati nekih 30 minuta u zavisnosti od starosti samog mesa. Dok se meso kuha, pripremit ćemo knedle od griza. Uzdijeli mikserom pjenasto umutiti bjelanjak. Dodati žumanjak pa još kratko umutiti. Trebate dobiti smjesu poput guste kreme. Dodati 4 do 5 kašika griza. Ako vam je jaje manje, trebat će vam otprilike 4 kašike. Dodati 1 kašiku ulja i sjediniti smjesu. Knedle napravite bar 10 minuta ranije da bi griz nabubrio. Ukoliko vam je smjesa za knedle rijetka, dodajte još 1 kašiku griza. Meso koje se kuhalo izvadite, pa dodajte 1 povrtnu kocku za supu. Dodajte i 1 mrkvu izrezanu na kolutiće. Mrkvu kratko prokuhajte. Dvijema malim kašikicama praviti knedle i ubacivati u vodu. Uvijek napravite 1 probnu knedlu. Ako se bude raspala, znači da je smjesa rijetka i da trebate dodati još griza. Supu sa knedlama kuhati još 4 do 5 minuta, pa posuti suhim peršunom. Prijatno! Ukoliko vam se svidio ovaj video, pretplatite se na moj kanal, podijelite sa prijateljima i ostavite like. Hvala na gledanju i veliki pozdrav do idućeg videa.